Josip Barković, zbirka novela Piramida. Naklada Pavičić, 1999. godine. Misterij ratne pivovare. Nova pivovara na riječici Gacki otpočela je svoj životni put vrlo živahno i izgledno. Zbog nepostojanja dobrih cesta i veza s hrvatskim primorjem i Plitvicama, ozbiljniji rivali nisu joj bile Karlovačka i Zagrebačka pivovara, no njezin brzi i uspješni razvoj naglo je usporio početak Prvog svjetskog rata. Ispraznio se mnogobrojni gradski garnizon moćne otočke regimente, proslavljene po svim bojištima kojima ju je vodila presvjetla Austrijska carevina. Odlaskom i preko 100-tinjak časnika i dočasnika nestade glavnih potrošača specijalnog crnog piva, koje je po davnom receptu pravio za svoj uži krug vojni liječnik Adamek, podrijetlom iz stare češke pivarske obitelji. Šef proizvodnje, vrstan pivarski stručnjak Lacko Svastek, dobroćudni Čeh, prerano raskvašeni 40-godišnjak od piva i velikog apetita, u nekoliko godina uspio je predvodnika Luku uvesti u sve tajne pivarskog zanata, tako da ga je hitri i radišni Luka mogao zamijeniti kada je gospodin Lacko početkom 17. izvan svih očekivanja bio pozvan da se pridruži otočkoj regimenti negdje u Galiciji. Njegova mlada supruga Manci, koja je tek navršila 27, odmah je pohitala pukovniku, zapovjedniku okruga. Pukovnik je ljutito nazvao husarskog majora von Hebela, koji je iz generalštaba specijalno bio poslan da iz Like iscijedi i posljednjeg čovjeka, bar donekle sposobnog za vojsku. Zamoli ga da odmah primi vrlo poštovanu gospođu Svastek, a njegov je čvrsti stav da zbog ovog nepromišljenog čina pivovara ni u kojem slučaju ne smije obustaviti proizvodnju. Mancika je u braku 5. godinu. Udala se za Lacka na navaljivanje sestre u Zagrebu, koja je vodila ugledni modni salon, u kojem je posve bezuspješno pokušavala od Mancike stvoriti prvorazrednu krojačicu. Manci odluči da će ostati u gradu najduže do jeseni i ako se dotle muž ne iščupa iz vojske, vraća se u Zagreb svojoj učiteljici sestri, koja joj prati svaki korak. Voljela se ljeti sunčati dolje u prostranom vrtu kraj Gacke i tko god je prolazio mostom prema pivovari ili vojnoj bolnici, udivljeno je buljio u to njezino golišavo nabujalo tijelo, dok bi ona šetkala obalom ili sjedila na suhom drvenom mostiću, prčkajući nogama po površini hladne vode. Radnici pivovare zurili su skrivečki u to razgoličeno čudo, jer se u to doba nijedna gradska žena nije pojavljivala u tako izazovnom kostimu na obalama rječice.